Virtuelne šume nakon Hrvatske i Sjeverne Makedonije došle su i u Crnu Goru. Projekat Boranka traje već 7 godina. To je projekat pošumljavanja opožarenih područja u Crnoj Gori, gdje u saradnji sa Upravom za gazdovanje šumama i lovištima radimo na pošumljavanju opožarenih područja. Ovdje ćemo predstaviti projekat, kreće cijela priča, tako da već ćemo u maju i septembru ići sa nekim edukativnim radionicama po školama gdje ćemo naše mlade učiti o značaju šuma, kako se mogu zaštititi na najbolji način, dok će akcije pošumljavanja krenuti u oktobru i novembru. Za svako zasađeno digitalno drvo, volonteri Boranke posadit će pravu sadnicu na opožarenim područjima Crne Gore. Djeca će pomoću borilice ugljene olovke crtati i predlagati ideje. Tisuće i tisuće mladih ljudi u pošumljavanje opožarenih područja, ali i općenito u borbi protiv klimatskih promjena. Evo baš danas, povodom Dana planete Zemlje, iskoristili smo ovu priliku da pokrenemo samu kampanju i u Crnoj Gori, koju će ovdje voditi naši prijatelji izviđači zajedno sa nizom institucija. Boranka je u ovih 7 godina postala najveća akcija volonterskog pošumljavanja na razini čitave Europe i drago nam je što naše iskustva možemo prenijeti i u regiju među naše prijatelje, partnere i suradnike i što zapravo upravo na ovaj način možemo proširiti dobrosusjedske odnose i suradnju. Osim što će uljepšati okolinu, na ovaj način izgradit će se dodatni mostovi između država regiona, poručio je Veselko Grubišić, ambasador Hrvatske u Crnoj Gori. Ja sam ovdje već 7 godina i ovo mi je jedna od možda najdražih aktivnosti do sada. Jučer su me posjetili i izviđači iz Hrvatske i Crne Gore zajedno i baš sam uživao biti s njima, a i ponosan sam, da budem iskren, što Ministarstvo vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske sponzorira ove aktivnosti. Mislim da bez osjećaja prema prirodi, a to možemo jako dobro učiti od izviđača, i bez čuvanja prirode slaba nam je budućnost. Brdo Gorica, planina Vojnik u Nikšiću, okolina Grahova, samo su neke od lokacija na kojim će biti zasađena nova stabla.